Zbog niza nerazjašnjenih okolnosti pod kojima je Županijski sud donio odluku o upisu dvije učenice u drugi razred strukovne škole, učenici, roditelji i profesori zatražili su odgovor i objašnjenje Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i športa Županije Zapadno-Hercegovačke. Stoga je ministrica Ružica Mikulić danas posjetila podrške srednjoškolce. Nazočne je najviše zanimao rad prosvjetne inspektorice Nade Đerek, koja je uvidom u školske dnevnike donijela zaključak kako sve negativne ocjene trebaju biti poništene. Iako su djeca tražila i njezino objašnjenje, nije se pojavila. Slušaj, sve je u redu, ali ne možemo kritizirati one kojih nema tu. Molim vas, pani... Koga ću dovesti ja sutkinju? Ja vam kažem, molim vas. Ja sam došla isključivo zbog poziva djece. Po stoti put, jer nije meni malo godina i nije mi malo godina u obrazovanju, po stoti put kažem da su nama djeca na prvom mjestu. I sad vi, evo, koliko god to vama izgledalo ovako ili onako, vi ste nam sad na prvom mjestu. I to i pokazuje ovaj moj dolazak. Molim vas. Također je nejasno kako je Županijski sud donio odluku na osnovu članka 6 pravilnika o načinu praćenja i ocjenjivanja učenika u osnovnoj i srednjoj školi, koji je prema mišljenju većine, ali i same ministrice Mikulić, sporan. Naš pravilnik je zbilja dvojben. I za jedno i za drugo tumačenje nam fali po jedna riječ. Sutkinja kaže po svakom elementu, a ja sam u tom svom rješenju držala po svim elementima. Ja stvarno, molim vas, nemojte me uvlačiti priliku da ja tumačim rad sud. Kako ga tumači sud u ovoj presudi, i sad citiram, da se učenikov uspjeh u pojedinom polugodištu, u svakom predmetu, ocjenjuje najmanje dva puta po svakom utvrđenom elementu. Ama ja to vama i govorim, da piše u presudi, jasno je meni, ne piše. Slušajte, molim vas, evo, može, pa ćete vi nastaviti. Ja vas stvarno molim. Onog momenta kad mi, ja bar mislim, vi ćete kazati jesam ili nisam, da sam bila korektna samim tim što sam došla. Ministarstvo je prvotno ovakvu odluku odbilo. Međutim, potom je pokrenut sudski postupak od strane roditelja djece koja nisu imale prolazne ocjene protiv gimnazije Posušje. Sudskom odlukom presuđeno je u korist nekolicine roditelja, odnosno djece. U kratkom roku od 24 sata ispisane su im svjedodžbe o uredno završenoj prvoj godini bez negativnih ocjena. Protestujemo protiv toga zato što smatramo da to nije pravedno prema nama, koji se trudimo većinu godine, čitavu godinu, da prođemo taj razred i da na osnovu, ne znam, imamo i učenike koji padnu jedan ili dva predmeta i oni moraju ići na popravni, ali imamo njih koji su pale do 5 do 7 predmeta i ipak su prošle godinu, jer očito u našem gradu imamo pokušaj vladanja, to jest monopola jednog bogataša nad čitavim gradom i županijom, pa čak pokušaj vjerovatno i nad državom. Moje rješenje je potvrdilo svu ovu vašu priču. Znači, rješenje koje je otišlo iz ministarstva je da se vraća postupak na 12.6. da škola to odredi onako kako ona misli, stavljajući rješenje, odnosno odluku prosvjetne inspektorice van snage. Poslije toga je sud donio svoje rješenje i ja i cijela priča je pomenuto završena. Znači, ne možete tražiti moj osobni stav kad je takav kakav je i vaš. Samo je ovdje stvar što ja ne planiram i ne mislim da se treba sad ići
u sudske presude i da ne kažem nekakav prigovor sa sudom. Sud je, rekla sam, dio pri toj diobi vlasti, ministarstvo je izvršna. Mislim, ja stvarno se zahvaljujem. Ravnatelj gimnazije Posušje istaknuo je kako je škola samo postupala po uputama suda, odnosno ministarstva. Mi smo čekali to rješenje, tu presudu. Dobili smo i presudu i rješenje. Dakle, sada ide ono što je najupitnije linije sve. Na koji način reagirati? Jer u rješenju izričito piše ministarstva koje je upućeno u gimnaziju 18.9. smo ga zaprimili. Dakle, da se najviše mora voditi računa o pravima djeteta, pravima djece. Dakle, da se hitno, velikim stvarima hitno, u roku 24 sata djeci izdaju svjedodžbe o završenom prvom razredu škole. Ne spominje se nikakva povjerenstva ili ne znam nija što. A ja kao pravni zastupnik gimnazije moram slušati onaj koji je meni nadređen, a to je institucija ministarstva. Također je istaknuto kako sva djeca s negativnim ocjenama nisu iskoristila prednost ovakvog sudskog postupka. Znači, mi ovdje moramo razmisliti i o onoj djeci koja zapravo se nisu žalila nego su išla u paketu. Zapravo se nijedno dijete nije žalilo. Oni su maloljetni. Ali želim reći da na ovaj način sudska presuda postaje bespredmetna. Čak su i obitelji koje sudjeluju tome napravili bespredmetnom jer oni žele uzeti korist od toga. Tako da, nemojte, molim vas, tu moju djecu koja dolazi u strukovnu prvi razred, nikako gledati da su htjeli nešto i napravili nešto protuzakonito. Oni su samo bili u tom paketu. Djecu ja želim zaštititi. Ovdje neko dobro spomeni da su ta djeca za cijeli život već kažnjena i sigurno su žigosana za cijeli život. Ali šta je rješenje? Rješenje je da se vrati na nastavu. Jer ne idući na nastavu, nastava će se nadoknađivati subotom. Nadoknada subotom nije isto što i praćenje redovne nastave. Znači, vi stičite svoje znanje. Vama znanje neće niko nikad oduzeti. A to što neko je zaobašao na ovaj ili na onaj način prepreku, na duge staze, ne može oblaziti stalno, doće kad tad moment da će pasti. Je li rješenje ministarstva 100% i njihova tamo, kako su oni rekli, naređenje, šta li su vam to hitno velikim slovima, je li to 100% naslonjeno na sutkinjinu presudu? Mislim da sam vam vrlo jasno postavila pitanje. Nitko od nazočnih nije mogao potvrditi je li rad prosvjetne inspektorice kompetentan, kakva je pravna procedura nakon poništenja ocjena, te kakva je točno presuda Županijskog suda na osnovu koje je 327 učenika srednje škole u Posušju diglo svoj glas u znak prosvjeda. Zaključak današnje rasprave je kako je sve urađeno u korist djece i zaštite njihovih prava.